evo smo stigli u sveto vazmeno trodnevlje. To su tri sveta dana u kojima, ne samo što ih zovemo velikim danima, veliki četvrtak, veliki petak i velika subota, nego znamo da je Bog učinio najviše što je mogao za čovjeka. Predao se u smrt da bi nam darovao život. A ljudi ne poštuju život, vrijeđaju ga. Nije Isus samo razapet prije 2000 godina, nego se to obnavlja uvijek kada zlo preuzima ulogu u našem životu. Ljudi su specijalisti. Uvijek traže razloga da objasne, obrazlože, opravdaju svoju nepravdu, svoj grijeh, svoje zlodjelo. Sve ih na to privlači. Kada bi sad jedan novinar, snimatelj, mogao na križnom putu pronaći sve one osobe koje su s Isusom bile u tim časovima, možda bi najviše od njih tražilo jedan razgovor, intervju s Judom ili s Pilatom ili s Herodom ili s nekim drugim. Teško bi iko Isusa pitao: Gospodine, koja je tvoja poruka za naš život? Mi kršćani koji smo vjerni, tražimo od Isusa savjet, pomoć, zahvaljujemo mu. Pa neka, brate i sestro, u tvom srcu svaki dan bude onako lijepo kao danas kada si išao ovim putem za križem Gospodinovim. I neka te Isus s križa i iz svog uskrslog groba prati na svakom koraku tvoga života. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti.